večeras su nizu tema koje su aktualne, prije svega dogovori koji nam se uoči Europskog vijeća, rasprava o strateškom programu koji će Europsko vijeće usvojiti 21. lipnja, dakle jedan okvir rada i budućeg vijeća i komisije. Također razgovarat ćemo o politici proširenja, nakon što je Europska komisija izašla sa redovitim izvješćem da damo našu ocjenu spremnosti i podrške pojedinim državama iz jugoistoka Europe u svijetu naše pripreme iduće godine kada Hrvatska predsjeda, organiziramo sastanak na vrhu u Zagrebu u svibnju uopće o našim idejama kao prioritetima predsjedanja, a sutra ćemo dotaknuti sve one druge teme koje su posebno važne za Hrvatsku, malo detaljnije, višegodišnji financijski okvir, dakle pregovori o europskom proračunu, koji će odrediti i najvažnije, a to je financijske prioritete od sljedećih 7 godina, apsorpcija europskih sredstava koja je kontinuirana sve više i više. Danas smo na Vladi čuli od ministrice Žalac da smo u ovom trenutku na 69% ugovorenih sredstava, što je izrazito dobra vijest i nastavljamo sa radom u kontekstu svih resora da ta apsorpcija bude zaista učinkovita i da se dio javnih investicija koji dolazi su financiranjem europskih fondova osjeti na ukupnom gospodarskom rastu, osobito povećanje investicija.